الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة ملي ساني يفقه قولي دويس اسفا كزهر بريبا دوزي <تضحكي> شرم الله تبارك وتعالى <حسكي> سلامت ميري سلامنا الله وسلامك الله منك محمد عليه السلاة والسلام وشاسم پورو تزور تأصحابه اسفا لودة كوي سليده بوتستيني دوسودنية دانا واجن راتشي Evo nas u još jednu emisiju u kojoj se družimo sa vašim pitanjima i vašim djeljenjima. Ovo je naša 130. emisija, ako smo dobro brojali. Moramo pokozna koji put kazati da je doista mnogo pitanja koja stižu na naš e-mail. Sigurno preko 5.500 je pitanja na koja još nismo uspjeli da odgovorimo. Mnogo je pitanja koje dolazi, mi imamo dva termina u kojima odgovaramo nekih 60-70 pitanja, manje ili više Večerašnje prvo pitanje da li jedenje devinog mesa kvari abdest? <kuh> Postoje dva vjerodostra disa u kojima Allah poslanik alaih selam naredio ili na pitanja sahaba da li će abdestiti nakon jedenja je devinog mesa kazao da treba. Znači Allah poslanik alaih salatu selam jasno je e, upitan da li da se abdesti od jedenja mesa koje nije devno pa je rekao ne morate ali kada je upitan uh, o abdestu, nakon jedinje devnog mesa, kazao je da treba abdest, tako da Allah najbolje zna ispravno i tačno je mišljenje da jedinje devnog mesa kvari abdest. Drugo pitanje, da li udata čerka ima iste obaveze kao i sinu u pogledu izdržavanja i pomaganja roditeljima? Znači, uh, udata čerka, uda, uh, sin oženjen, imaju svoje roditelje, da li im je isto obaveza da ih pomažu? Allah najbolje zna, znači sam sučenjaci su kazali, ako su roditelji siromašni, bolesni, u potrebi, a djeca imućna i mogu, tada je djeci obaveza pomognu roditelje, bez da se pravi neka razlika, muškarcu više ili ženi više, može se desiti u ovom slučaju, pošto je duže pitanje, u ovom slučaju i žena nema svoj privatni imetak, već kada bi željela pomoći, treba da traži od muža njegov imetak, što može biti problem u porodici, ali se može desiti da, može se desiti da čerka ima milione, a da sin od tih roditelja nema marki. Pa se ne gleda je li čerka ili sin, gledaju se uvjeti. Uvjeti su ako je roditelj potreban, bolestan, a djeca imaju mogu, onda je im je obaveza da pomognu, bez obzira da li bilo muško ili žensko dijete. Jedno malo duže pitanje jednog našeg brata koji kaže imam 28 godina, sa 17 sam počeo da redovno klanjam, u 26. godini sam se oženio i znači od tada sam ostavio uh, obavljanje namaza već dvije godine neklanja, sada je pitanje može li ponovo početi da obavlja namaz, ima li neka posebna procedura, ostavljanje namaza u period dvije godine, ostavljanje jednog namaza je ogroman grijeh, ostavljanje namaza u period dvije godine je znači izuzetno velik grijeh, ali može li se insan pokajati? Apsolutno da. Ako se može pokajati <kuh> neko koji učinio širk, ako se može pokajati nevjernik, da se može pokajati čovjek musliman, koji ostavlja u namaz, mnogo je prioritetniji. Postoji li posebna procedura? Ne postoji nikakva posebna procedura. Pokajanje, da se čovjek istinski pokaje da odmah počne klanjati, da čvrsto odluči da se tom griju više neće ja, vraćati, da u srcu osjeti bol te gobu zbog onoga što je učinio, iako ako Bog da, to je sva procedura oko povratka namazu. <clears throat> Četvrto pitanje, moja zava sestra od mog čovjeka, ima četiri čirke. Najmlađu čirku sam zadojila više od pet puta. <kuh> Moj sin i ona su brati sestra po mlijeku, ali me zanima kakav je odnos mog sina prema ostalim čirkama. Znači, imamo ženu koja je zadojila jedno dijete od svoje zave, a ta zava ima četiri čirke. Dijete od te žene dojilje je postalo brat djevojčici koju je ona zadojila. Ali šta je sa ostalim djevojčicama? Ništa. Znači, uzmite sebi jednostavno pravilo kada žena zadoji neko dijete, samo to dijete uzmijemo i zamislimo da je ono u toj kući. Znači, postaje njeno dijete, postaje brat i sestra njenoj djeci, njen muž postoji njegov otac po mlijeku, od muža brat postaje njegov amiđa po mlijeku i tako dalje. Znači, zamislimo samo da smo to dijete ubacili u novu kuću. Ostali za njih se propisi ništa ne vezuju. Znači, žena ako zadoji neko dijete, to dijete ima samo posljedice prema njoj, njenoj djeci i ostalim članovima njene porodice, a njeni članovi poruci nemaju nikakve veze sa drugom djecom iz njene, iz njene kuće, osim sa djetetom koji je zadojeno. To je najlakša formula kako zapamti propise dojenja. Samo zamislimo da to dijete smo ubacili u tu njenu kuću. Svako koje, je, znači, ono postoji njeno dijete, ima braću, ima sestre, ima amiđu, ima oca po mlijeku, ima majku po mlijeku, ima djeda po mlijeku i tako dalje. Ostali članovi nemamo sa njima nikakve veze. Tako da u ovom slučaju, znači, Zava ima četiri čirke, žena je zadorila samo jednu čirku, Uh, njen sin postaje samo čerci koji je zadojila brat. Ostali čerke, znači, uh, nemaju nikakve veze sa njenim djetetom, niti sa njom. Pitanje oko zikra. Čuo sam par puta da prvo treba posumnje tu zikriti pa proučiti ajtul kursi, a ja radim obrnuto. Da li je to greška? Uh, da, velik broj je kazao kada se zikri poslije namaza treba prvo ono proučiti dove, pa 33 puta su van alhamdu, i zadnja stvar bude ajetul kursi, ali isto tako na bilo koji način kada je u pitanju redoslije dova poslije namaza, ništa nije obavezujući. Sam taj zikr, i učenje Kur'ana, i Dova, i Sura, ništa tu nije obavezno. Čovjek kad preda selam, eselamu alaikum, eselamu alaikum, on je završio namaz. Ako ima obavezu, može odmah krenuti, kao što su to radili ashabi, hadijskih izabimužnjima, boharija i muslim, poslanik predao selam, pa su požurili, izašli oni koji su imali svoje neke obaveze, a onaj ko zikri, može zikriti bilo kojim raspor, radu i sljedom, znači zikrova, ako Bog da a, nema nikakve greške u tomi. Jedno pitanje, kaže žena, dužna sam postiti osam dana, znači ovo je pitanje stiglo prije Ramazana, ali evo tek sad na njega odgovaramo, dužna sam postiti osam Ramazana od prošle godine. U toku godine, kaže, nisam uspjela ispostiti, kaže ovdje iz čisto dugovlačenje, šetanski, da kažemo, vesvesa i onda kaže, pa sam se raspitala, Komšije su mi rekle da mi, da mi ne mogu ja početi sad postiti u mjesecu Ramazanu jer nisam napostila prošli Ramazan. Znači žena je imala osam dana, nije postila i sada dolazi Ramazan koji je bio prije znači, dva mjeseca. Pa je ona se raspitala u komšiluku pa su joj komšije rekle e ti sad ne možeš postiti u Ramazan zato što imaš dana koji nisi napostila. Prvo propis netačan, drugo ne pita se za propise u komšiluku. Nije to prodaja kravi, zemlje, kokoši, recept za, lijeko, za, za kolače ili, ili. To je vjera. Kada hoćemo pitati, pitamo školovanu učenu vjeru, osobu. Ne možemo pitati komšiluk. Komšiluk nije da se pita za vjeru. Osim ako u komšiluku imamo školovanu kompetentnu osobu. Pa je znači žena koja ima dane koje nije napostila, ako i ne naposti do Ramazana, u redu, nastupa novi Ramazan, mora postiti, mora postiti. Vidjet ćemo šta ćemo sa danima koje nije napostila, ali dolazi novi Ramazan. Nikad u životu nisam čuo za takav stav, čak i u narodu, da neko kaže, e pošto nisi napostila, ne može sad postiti ovaj Ramazan. Vjerujem da polu čovjeka da upita, on bi rekao, ma mora postiti to što nije prije postila i napostila, e, vidjet ćemo šta ćemo, ali mora se postiti Ramazan. Tako da osoba koja ima dane koje nije napostila i dođe novi Ramazan, mora postiti u tom Ramazanu. Kakav je propis kad je dijete koje je dojila moja hanuma kršćanske vjeri? Znači, žena je zadojila dijete koje nije znači musliman, da li takvo dijete postaje njeno dijete po mlijeku? Apsolutno da. Znači, može žena kršćanka zadojiti dijete muslimanče, znači koji je musliman, i ono postaje njeno dijete po mlijeku, jer je propis vezan za mlijeko. Isto tako kada žena muslimanka uzme dijete koje nije iz muslimanske porodice i zadoji ga, ono postaje njeno dijete po mlijeku, ne gleda se, znači, u vjeru niti doilje, niti djeteta, ta veza zastovana na mlijeku, ona znači djeluje i uspostavlja se bez obzira na vjeru majke koja zadaja ili na vjeru djeteta. Mlijeko daje svoje posljedice ako je, znači u uvjetima dvije godine i ako je zadojno više od pet puta. Slušao sam vaš video gdje kažete da za kurban e, u kravu da je dozvoljeno klati sedam pojedinaca ili poruca. Da li je dozvoljeno manje od sedam ili, znači mora baš biti sedam, e, kada se kolje kurban krava ili deva, u klanju te kravi ili devi može da učestvuje sedam pojedinaca ili sedam porodica. Svako, svaka, svaki pojedinac predstavlja jednu porodicu. Ne smije biti viši, a može biti manji. Može trojica, može četvorica, može petorica, može šestorica, može sedmorica. Može dvojica ljudi zaklal kravu i popolovili i podijeli kao kurban. Trojica, četvorica, petorica, do sedam. Sedam maksimalno, ne viši od sedam, a može manji od sedam. Da li novac koji je dijete dobilo od nani, didova, tetki i ostalih, pa roditelji odluče čuvati takav novac za dijete kao njegovu šteđevinu, potpada pod obavezu davanja zekata. Znači, rodilo se dijete, dolazi darovi, roditelji čuvaju imetak tog svoga djeteta zasebno. Da li je obavezan dati zekat na taj novac ako taj novac dostigni nisab, 10.000 maraka, i ako godinu dana ne troši ništa sa tog imetka, ako nakon godinu dana i dalje je novac iznad Nisaba, na kraju godine roditelji treba da izdvoje zekijat u ime svoga djeteta. Imam pitanje, u braku sam sa suprugom, vjenčali smo su se prije 10 godina, nemamo imamo djeci i tako dalje. Donijeli smo odluku da idemo na vještačku plodnju, da li je to halal i dozvoljeno. Uh, vještačka oplodnja, van oplodnja je dozvoljena ako nema treći osobi ili tečnosti od treći osobi. Ovo je najlakši zapamti pravilo. Znači svakako da institucija koja to radi mora biti povjedljiva, ali je bitno da ne petljamo treću osobu kao surogat majku ili tečnost od treće osobi. Što znači ako dolazi do uh, van tjelesne oplodnje, između tečnosti muža i njegove supruge, da li će to biti uh, ubrizgavanjem u suprugu ili oplodnjom, uh, uh, znači izvan, van tjelesnom uplodnjom. nakon toga ubrizgavanjem u suprugu, sve su to inšala dozvoljene opcije, bitno je da se u van oplodnju ne uključuje treća osoba, niti tečnost muška ili ženska treće osobi. Što znači ako se dešava uh, van tjelesna oplodnja između supruga i njegove supruge, to je uz pomoć dozvoljeno. Nakon jacije namaza vidio sam nečistoću na donjem vešu. Mislim da je u pitanju mezij. Nisam znao prije namaza za tu nečistoću da li trebam ponoviti namaz. Situacija je kada čovjek vidi nakon namaza nečistoću da li na tijelu ili na odjeći ne iziskuju ponavljanje namaza. Znači, čak kad bi rekli čovjek je znao za tu nečistoću i zaboravio, njegov namaz je validan. Imamo znači situaciju da čovjek može nečistoću vidjeti u namazu, u, namazu, u toku namaza tada mu je obaveza ako može da ih se skini, da riješi u namazu, kao što je Boži poslanik skinuo papuću. Ako, žen, ako ne može skinuti, sjeti se čovjek da ima na donjem vešu nečistoću. Vidio je, siguran i zaboravio je skinuti veš. Počne klanje, sjeti se, prekinut namaz. Ako, ovo je sve u namazu. Ako čovjek preda selam, završi namaz i sjeti se ili vidi, njegov namaz je, inšallah, biznila, validan. je li primljen namaz osobe koja klanja u haram kupljenoj odjeći? Od novca kojih zaradio, od muzike, kladioncama, kredit i tako dalje. Znači osoba je zaradila haram novac, kupila odjeću i klanja u toj odjeći. nama namaz validan? Apsolutno da. Zašto? Zato što su tu dvije odvojene stvari. Nama je Allah Žešanu propisao namaz i naredio nam pokrivanje avreta. Mi treba da pokrijemo avrete onim što je halal. Ali ako mi pokrijemo onim što je haram, to je zasebna Ali Mi smo pokrili avrete, nama je namaz bitan da budu pokriveni avrete. Ovo nikako ne znači omalovažavanje grija. Kupiti odjeću od novca kojih smo stekli na, na kamatu ili u kladioncama, mi o tom, to je haram, završena stvar. Ali mi govorimo o namazu. Pa su to dvije stvari koje nemaju uzročno posljedičnu vezu. Mi smo pokrili svoje tijelo odjećom i maz je validan ali smo griješni na na, zbog načina kako mi stičemo stičemo svoj novac tako da e, ovo nikako ne znači odobravanje harama to je haram ali to nema nikakve veze sa našim namazom. jedno duže pitanje molim vas da mi odgovor, možete mi odgovoriti na pitanje kakva je o, odgovornost naroda do kojih nije došao islam ili su čuli ali im nije bio imao ko objasniti čemu poziva poslanik i tako dalje i samim tim ostali su zabludi. U svakom slučaju čovjek ne treba da se mnogo opterećuje ovakvim pitanjima, ali postoji takvo pitanje i na njega su islamski učenjaci dali odgovor i danas vjerojatno dole u nekim da reklimo džunglama i u možda afričkim eh, podnebljima, pa možda i u Americi na kraju krajeva, da imamo narod koji nikad nije čuo za islam. Nikad nisu čuli za islam, rodio se, živio 15-20 godina i umro. Nikad nije čuo za riječ Muhammed, niti Kur'an, niti islam. Može li se to desiti? Može. Da li može biti mnogo takvih ljudi? Ne. Ali da li se može desiti? Može. Kako će ti ljudi, da kažemo, se tretirati na sudnjem danu? Allah Žešan kaže u Kur'anu Mi ne bi kaznili i nećemo kazniti nijedan narod dok im ne pošaljemo poslanika. Pa je Allahova pravda apsolutna. Neće Allah kazniti osobu koja nije čula za poslanika, što nisi čuo za poslanika. Ali će takvi ljudi, kao što što imati ispit na sudnjim danu. Pa onaj ko se pokori Allah, Allah će im narediti da uđe u vatru. Onaj ko uđe u vatru, Pokuran Allahu. Gospodar mi rekao da idem u vatru. On bi tako bio i na Dunjaluku pokuran. Onaj ko ne uđe, počne filozofirati, pa što, pa vatra, takav bi filozofirao i takav bi bio na Dunjaluku i takav će biti kažen. Tako da Allahova pravda je apsolutna. Ne trebamo se mnogo umarati takvim pitanjima. Osobe koji nisu čule za Islam, niti za Muhammeda, niti za Kur'an, one će inšala na danu imati poseban ispit shodno tom ispitu da li da prođu ili ga ne prođu oni će biti kažnjavani ili će uživati da li nam je dozvan koristiti objekat za koji znamo da je kupljen na kredit da šaljemo djecu da treniraju neki sport slično radi se o kupovini islamskog objekta koji je kupljen na kredit kada je u pitanju kupovina objekata u kojima će se robovati Allah subhanahu wa ta'ala, ljudi koji vode organizacije, džemate, trebaju da se trude da takve objekte kupuju na halal dozvoj način. Nelogično je, ali eto, mi živimo u vremenu čuda. Nelogično je da mi kupujemo džamiju kamatom i tu ćemo klanjati. Robujemo Allahu, a taj gospodar nam zabranjuje da uzmemo kamatu, a mi uzimamo kamatu da kupimo džamiju pa ćemo u njoj klanjati. Nelogično. Ali evo, neko je to odobrio i neko kaže, logično je, da li neko može nakon toga ići u takvu džamiju i može tu voditi djecu? Može, nema sa on ništa grijehe onome koje je to uzeo, ali napravljena zgrada fercera radi... To nije grijeh onoga koji će tu doći i konzumirati određene, da kažemo, usluge u tome, ali ako se radi uh, o mogućnosti da čovjek prije nego što ljudi krenu u realizaciju takvog projekta da ih posavlja kaj ljudi, ne treba, haram je, gospodar to zabranjuje, njegova je obaveza da, uh, da, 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 da kažemo, to savjetuje, da da svoj stav, ako ljudi ne prihvate, znači, on je uradio ono što je treba uraditi. Jedno pitanje u vezi vesvesa čovjek kaže Često mi se dešava kad razmišljam o islamu, dođu mi ružne misli kao da neko čita moje misli, da li mi možete reći da li su to vesvese, da li šetan može čitati ljudske misli i tako dalje. Da li su to vesvese? Apsolutno da. Znači kada čovjeku dolazi loše misli pa razmišlja loše o Allahu, o poslaniku, o propisima i tako dalje, od čega je to? Apsolutno od Ve Vesvese. Da li šetan može E, da kažemo, prodrijeti i znati čovjekove misli, to je jedno pitanje o kojem su islamski učenjaci govorili nadugo i naširoko. Ono što znamo jeste da je uticaj šetana čovjeka velik. Allah poslani kar kaže šetan kola čovjekom e, dem, kroz njegovu krv sa njegovom krvlju. Znači u svaki dio našeg tijela ide, zato je veoma bitno da se čovjek čuva i zikrovima i dovama i Kur'anom i namazom i tako dalje, ali da šeitan ima veliki uticaj na čovjeka, apsolutno da, da mu može došaptavati, apsolutno da. Da li zna čovjek koje misli, to je predmet razilaženja kod islamskih učenjaka, ali znači došaptavanja čija su apsolutno, apsolutno, znači sva negativna došaptavanja u Allahu, u poslaniku, u vjeri, to su klasične vesvese koje čovjek treba apsolutno ignorisati. Jedna osoba mi je rekla da sabah namaz u džematu ima vrijednost obavljanja hađa. Da li je to vjerodostojno? Nije mi poznato da postoji argument koji potvrđuje da osoba koja klanja namaz u džematu ima nagradu hađa. Sabah namaz u džematu. Postoje, možda je neko pogrešno razumio, postoje hadisi u pogledu koji postoji razilaženje, da je lao poslanik kazao ko klanja sabah namaz, pa ostani u džamiju koji klanja klanjao sabah, zikri do izlaska sunca, pa klanja dva rekiata, ima nagradu, hađa i umri potpuno, potpuno, potpuno. U pogledu toga postoji razilaženje kod islamskog čenjaka, to je nešto što ima nagrada hađ umra, ali sam dolazak na sabah namaz, svakako da je nagrada sve, a pitanje da li postoji argument koji ukazuje da ima nagrada odlaska na hađ, nije mi poznat takav dokaz. Štedim svaki mjesec i znam da se zekija daje na novac ako novac stoji godnu dana što ja svaki mjesec određen iznos stavljam na stranu znači da ja svaki mjesec moram davati Zeka kad se namiri godina dana i tako dalje. U svakom slučaju to je jedna klasična standardna štednja. Mi u takvim slučajevima kažemo sljedeće. Znači da bi obaveza bilo izdvojiti zekat treba da dostignemo nisap. Hvala Allahu islamska zajednica prati i na vrijeme određuje koliki je nisap, otprilike to je neki 10.000 maraka. Ako dostignemo nisap i taj nisab tokom cijele godine nije nikada padao ispod nisaba. Na kraju godine mi smo obavezni izdvojiti 2,5% iz tog našeg novca. E sad, to je osnovni propis. Čovjek kaže, da, godinu dana sam čekao, ali svaki mjesec sam ja još pomalo dodavao. Ima 80, a sada imam 12%. Moj savjet takvim osoba je da na kraju godine daju zekjat na 12.000. Da, bit će tu novca koji prije mjesec dana dodat na tu njihovu gomilu i nije obaveza na njega izdvojiti. Ali će onda oni tokom cijele godine svaki mjesec dana morati evidentirati koliko su dodali i na taj dodatni novac izdvajati zekijat, što je izuzetno komplikovano i naporno. Mnogo je lakše na kraju godine koliko imam 12.000, izdvojim iz toga znači zekijat, bit će tu novca za koji sam dao zekijat unaprijed. Jeste, to je dozvoljeno, nije mi obaveza, ali mi je lakši. Tako da u takvim slučajevima gdje ljudi šparaju i štede i svaki mjesec se njihov novac pomalo povećava, kada dođe pregodinjavanje, tada će dati zekat na svu svotu koju imaju, bit će tu novca koji nije pregodinio, uprotivno moraju evidentirati kada su šta dodali na tu svotu i posebno na taj dodatak izvajati Zekat što je mnogo komplikovano, ali ako im to nije komplikovano, islam ih ne duži da daju zekijat na novac koji još nije pregodinio. Je li grije rezati ocu mezu dok on pije alkohol? čovjek pije alkohol i mi mu donosimo hranu da bi on mogao konzumirati alkohol. Da li je to grijeh? Apsolutno da. Allah je kaže, u ta'avanu alel birri u potpomažite se dobročinstvu i bogobojaznosti. U alel ifmi, I nemojte se pomagati u grijesima i u uh, uduan. Da budete jedni prema drugi neprijateljski raspoloženi. Neprijateljstvo. Ako mi nekom je režimo meso koje on konzumira zajedno s alkoholom, šta je to? Dopomaganje njega u njegovom pinju alkohol Tako da insan će, znači, lijepo pojasniti svom erotelju da kada konzumira alkohol, da mu on neće niti rezati meso, niti bilo kakvu drugu hranu donositi zato što je to potpomaganje u grijehu. <hled> Možete li objasniti video u kojem kažete da ako neko isprosi čirku od oca i taj pristani, brak je sklopljen. Citiram, ne treba ti ni matičar ni efendija. A sada u ovoj objavi ste kazali da brak nije sklopljen ako je isprošena nego treba širijetsko vjenčanje. Ako može pojašnjenje. Dobro je da napokon neko i upita. E, javljalo mi se više osoba koji su iz određenih mojih video e, izlaganja shvatili da je dozvoljena, prosljed, da na osnovu prosljedbe čovjek, smatra, znači mlada i mladoženja postoji čovjek i žena. Nikada to u životu nisam kazao i to je samo uzimanje stvari iz konteksta. Razlika je da mladoženja duže kod čovjeka i kaže, evo ja želim sa tvojom čirkom da stupim u brak, da li si ti saglasan, kaže jesam. To je samo obećanje. Dobro, termin je za mjesec dana i vjenčanje na kojim će biti svjedoci i na kojem će biti, na kojim će biti određen mehr, na kojim će biti mlada, saglasnost, staratelj, svi uvjeti. Saglasnost staratelja, saglasnost djevojke, saglasnost uh, mladoženje, određivanje mehra, znači to je čin vjenčanja. Prije toga njih dvoje su jedno drugom zabranjeni uzete su stvari i riječi moje iz konteksta gdje sam ja kazao nije obaveza prilikom sklapanja bračnog znači ugovora vjenčanja da to mora uraditi e, efendija ili kako ovdje već piše da to mora uda, uraditi matičar Znači bilo koja osoba, pa čak i bez osobe, da čovjek sam, znači taj budući punac kaže ja svoju čerku tu i tu dajem tebi, prihvataš li prihvat? On kaže ja svoju čerku prihvatam, čeri da li ti prihvataš njega prihvat? Mi između se obavimo taj razgovor, sklopljen je brak, ne mora biti efendija, ne mora biti matičar to je moj govor ali je taj govor uzet izrezan iz konteksta pa su ljudi shvatili ne treba se vjenčavati dovoljna je prošnja nije dovoljna prošnja ponovio sam sigurno u možda 20 svojih različitih odgovora dolazak i traženje ruki od oca ne znači vjenčanje koliko puta se desilo čovjek odobri i nakon mjesec dana kaže povlačim svoje odobrenje saznali smo o zetu mnoge stvari koje nisu dobre pa znači dolazak kod Roditelja ne znači vjenčanje. Da, kaže, ja nemam problem da se uzmijete, tog, tog dana će biti vjenčanje, dolazim na vjenčanje, mora biti saglasnost staratelja, saglasnost djevojke, mora biti prisutan mladoženja, određen mer, moraju biti svjedoci. Sve se to treba ispuniti i da bude vjenčanje, a vjenčanje ne mora u vjenčanju da bude neki matičar ili neki efendija, ali svakako lijepo da bude. Može li se na namazu učiti poslije fatihe dio neke sure? Na primjer, ako znam prvi par ajeta su Jasin, Mulke, Lvaki, A i tako dalje. Može. Nema smetnje, iako je sunnet i lijepo da čovjek uči kompletne sure, ali ako su u pitanju veće sure i čovjek i ne zna, zna samo određene ajete, nema smetnje, imaju vjerodosti na hadisi da je Allah poslanik na namazu učio određene ajete iz Bekari. Imaju drugi hadisi u kojima učuju samo ajete iz Alu, Alu, Imran, tako da, inša nema smetnje da čovjek, nešto što je kod nas poznato kao ašare, da uči ašare, da uči odlomak, da uči nekoliko ajeta iz jedne suri, ako Bog da sve je tu ispravno. Obzirom da se čovjek u namaz ne prima 40 dana nakon što se napije alkohola, iako mora klanjati i tako dalje, da li se to odnosi i na konzumiranje drogi, maruhane, i trava i ostaloga. Islamski su kazali da još od vremena Ibnu Tejmije, rahmetullahi alihi, znači prije 700 godina, analogno opojnosti alkohola, da čovjek koji konzumira i trave i druge, od kojih osjeti opojnost, da je isti propis da mu se 40 dana ne prima namaz. Tako da, žalosno je što veoma često nam se zna desiti kada je u pitanju omladina, pa čak i ljudi koji dolaze u džamiju, da ljudi pod nekim različitim izgovorima i filozofijom kao nije to štetno ovako, onako, moramo biti spremni prihvatiti propis i vratiti se učenjacima od prije 700 godina i više učenjaci su kazali da je konzumiranje hašiša znači zabranjeno i da uzima isti propis kao i konzumiranje alkola u pogledu da se čovjek u 40 dana ne prima njegov namaz, a mora ga klanjati. Znači osoba koja pije alkohol i osoba koja konzumira drogu, bilo koju vrstu droge, mora klanjati namaz, a namaz mu se ne prima 40 dana. Učači sestre koje su se liječile govori da ću ja umrijeti od sihra, da se nikada neću moći udati, da to džini ne daju da se ona ima, da se uda. Imala sam pondu za brak, ali se ispostavilo da je čovjek e, prikriveni psihopata i oni sad kažu da su to džini su ga otjerali i tako dalje. Znači, pogledajte, žena kaže, govori duže je pitanje, učači koji su učili rukju, sestre koji su se liječile, govori njoj da će ona umrijeti od sihra i da se nikada neće od toga izliječiti i da joj džini ne daju da se neko za nju, da se ona za nekog uda, dolazi kao neki prosac. Ona je shvatila da je to u pitanju psihopata, ali sad svi to tumači, to je tebi džini ti ne daju da se ti udaš i tako dalje. Pogledajte, te analize, pogledajte te diagnoze do čega dovode da ljudi kažu ti ćeš umrijeti ti se nećeš nikada udati i liječnici i sestre i braća trebaju na, na osobe koji imaju problema da gledaju pogledom optimizma možeš, nije tu ništa krupno Allah će te izliječiti, Allah će te pomoći i udaćeš se i ćeš sretno i rodit ćeš djecu budi pokurna, nosi hijab klanjaj redovno namaz, strpi se u ime Allaha, nije tu ništa krupno u nas sve obrnuto. Učači, sestre su mi rekli da će ja umrijeti od tog sihra. La haule kuvote billa. Šta radimo ljudima sa svojim pogrešnim analizama i dijagnozama. Umrijet će neko. Nećeš se nikada udati. Odlazimo u stvari gajba. Čuj, nećeš se nikad udati. Umrijet ćeš. Ko nam je to kazao? Gdje smo to naučili? Po kojim knjigama radimo? Zato je ovo moj poziv i braći i sestrama u čačima ruke da na pitanje bolesnika gledaju optimistično. I kada ima problem, bolje je, kvalitetnije da čovjek kaže jes problem, ali nije toliko krupan, potrudi se, osloni se na Allaha, strpi se, pokušaj, zikri, klanjaj namaz, udaj se, živjećeš, nije ovo ništa strašno, bilo je teži slučajeva od tebe trebamo s pogledom optimizma nastupati prema ljudima koji su, koji su bolesni, da ne govorimo o širijetskim prekršama, da kažemo da se neko neće udati, da će neko umrijeti, to, to je haram govor. Ulaženje u gajb kojeg mi ne znamo. <hled> Ja i muž klanjamo redovno četiri godine, ali muž ne želi klanjati sa mnom, jer misli da osoba koja zna manje ne može da predvodi u namazu i tako dalje. Znači imamo jedan brašni par, žena kaže u dužim pitanju, volila bi da je muž predvodi u namazu. Jednostavno to je neka fitra da žena voli znači, da klanja za svojim čovjekom, ali on smatra, pošto žena zna malo više Kur'ana od njega, da on nju ne može predvoditi. Je to tačno? Nije tačno. Znači, prva stvar, i kada bi bili muškarci jest pohvalno i lijepo je da a, ljude predvodi na mazu neko zna najviše kurana, ali nije obaveza. Ako bi čovjek znao pet sura, a drugi zna 55. i ovaj koji zna pet sura ako bi ljude predvodio na mazu namaz je validan to ako bi se radilo muškarcima u slučaju muža i ženi žena ne može nikako predvoditi čovjeka nikako kad bi čovjek znao samo dvije sure, a žena znala 62, on će opet predvoditi njih dvoje u namazu tako da a, znači nema nikakve smetnje da muž bez obzira što zna manje sura una, znači iz Kur'ana na pamet, da predvodi svoju suprugu u džematu da klanjaju zajedno, pogotovo što je to želja njegove supruge da zajedno klanjaju, svakako da treba to i iskoristiti. Znači, <clears throat> to pitanje, <clears throat> e, imam jednog starijeg čovjeka, prijatelj koji je i vjernik je veliki, ali ograđiva se oko Hadisa i kaže postoji samo Kur'an i kako takve ljude uvjeriti da je hadis sastavni dio islama i tako dalje. U svakom slučaju, to što je neko stari i što je pobožan ne znači da ima znanja. E, to je jedna katastrofalna greška, velika, ali baš velika greška, e, imamo mi sada na terenu jednu da kažemo itekako intenziviranu opasnu ideju a to je da se samo živi po kuranu a da sunnet boži poslanika lise latisano nije potreban da mi to ne znamo kako je zapisano da je to sve nešto pod sumnjom i tako dalje to je e, itekako opasan udar na temelje vjeri kao što imamo kuran temelj vjeri hadis znači samo dodatno pridodavamo vjerodostojnost lanca prenoslaca kada se potvrdi da je lanac hadisa lanac prenoslaca vjerodostojan znači propisi se uzimaju iz hadisa kao što se uzimaju iz kurana najlogičniji odgovor je kako klanjamo nema u Kur'anu pojašnjeno kada klanjamo, niti kako klanjamo, niti koju, e, koliko rekjata ima koji namaz. To je sve pojašnjeno sunnetom. Mi ne možemo obaviti namaz bez sunneta. Ni, nikako. I mnoge druge stvari, znači od temelja, od posta, od hađa, od zekijata, sve su pojašnjene sunnetom. Allah on u Kur'anu kaže pokorite se poslaniku. Kako ćemo se mi danas pokoriti poslaniku osim ako budemo pokorni njegovom sunnetu? tako da e, treba raditi na firmisanju ljudi treba razbijati nejasnoće ali je to krupna opasna jer kada bi čovjek radio svjesno pitanje je koliko je čovjek više musliman da čovjek svjesno kada mu se pojasni opasnost tog pitanja da svjesno kaže i dalje ja ne prihvatam sunnet, pitanje je koliko je taj čovjek više musliman tako da su krupna pitanja, takva pitanja da čovjek negira sunnet Božijeg poslanika, treba ljudima lijepo pojasniti. Allah Đeljšanu kaži, kaže, ono što vam da poslanik, to uzmite. Ono što vam zabrani, to ostavite. Ukoliko ajeta Allah Đelešanu naređuje pokornost poslaniku, ali se letu se vam. Tako da je to jedna i kako opasna ideja koja je našla svoje mjesto prvenstveno u Europi i onda iz Evrope ozgor djeluje po ostalim državama, znači što je i opasno. Ja sam iz tog i tog mjesta kod nas prije šest mjeseci je bilo dozvoljeno da žene dolaze na džumu, ali sad neki kažu da je to novotarija. Šta je tačno? Tačno je da ženama nije obaveza da idu na džumu, ali mogu ići i dozvoljeno da idu. Ako idu, klanjaće je onako kako klanjaju muškarci žene, supru, znači a ashabike, dolaze su kod Božije poslanika, ali sada u džamiju na hudbu, neke ashabike čak kažu naučile smo suru Qaf i neke druge sure, slušajući tu suru kako je poslanik uči na Mimberi. Znači toliko je poslanik učio tu suru i toliko su one često dolaze na hudbu da su suru naučile od poslanika znači sa Min Tako da, znači, nema smetnje da žene dolaze na džumu ako to prostor dozvoljava, nije to nikakva novotarija, dozvoljeno, ali im nije obaveza. Muškarcima je obaveza da idu na džumu, ženama nije obaveza, ali ako dođu, mogu klanjati, klanjaći za imamom dva rekeata, neće klanjati podni. Da li je dozvoljeno da muškarac koji ima do deceta godina, koji se bavi biznisom, uđe u auto sa dvije žene kojima on nije mahrem iz poslovnih razloga. Nema smetnji Nema smetnji da čovjek se vozi u autu sa dvije žene kojima on nijednoj od njih dvije nije mahrem. Znači čovjek iz poslovnih razloga, ovdje se navodi da se radi o nekretninama, došle su dvije žene, žele da kupe zgradu, želi da kupe kuću, žele da kupe njivu, Nemaju mogućnost osim da taj čovjek i vozi njih dvije sjednu zadnje nazad na zadnje sjedište i oni odvuče pokaže im zgradu ili kuću ili zemlju one opet sjednu i on ih vrati e, da li je to islamu sporno nije sporno zato što nema osamljivanja ono što u islamu zabrano jeste osamliti da se čovjek osami sa jednom ženom ali jedna žena sa dva muškarca nije osamljivanje dvije žene sa jednim muškarcom opet nije osamljivanje tako da ako postoji potreba čovjek treba da pazi na svoje ponašanje, žene da pazi na svoje ponašanje, da budu pokrivene, da znači nema dodira, ali ako ima potreba da čovjek bude na poslovnom sastanku sa dvije žene, da sjedi u autu sa dvije žene, da negdje odu nešto pogledati, znači to se u islamu ne smatra osamljivanje, treba paziti na svoje ponašanje, dodir i ostale stvari koje mogu biti sporne, znači s aspekta islama. E, uskoro je svadba mog brata i tako dalje. Po njegovim riječima poklapa se termin kad njegova buduća žena treba da dobije mjesečnicu. Zamolio me da vas pitam da li ukoliko žena na dan širijetskog venčanja dobije mjesečnicu smije ući u džamiju. Pitanje je znači da li žena smije da uđe u džamiju u momentu kada ima mjesečnicu, a treba da se vjenča šerijetski, Uh, više puta smo o tome govorili da nema smetnje ne postoje dokazi jasni i vjerodostojni koji zabranjuju ženi u mjesečnici da uđe u džamiju pogotovo kada ima potreba ulazak ženi da bi se venčala je potreba tako da inhilosila nema nikakve smetnje da žena svakako da će se lijepo zaštiti higijenskim ulošcima da ne daj bože prilikom ulaska u džamiju sjedanja na tepihe da ne daj bože ne bi došlo do, do, do izlaska krvi u nečisti tepih i nešto slično to mi Uh, zaštiti će se lijepo i inšalabizna nije griješna zbog ulaska u džamiju u periodu dok ima mjesečnicu. 28 <tok> to smo pitanje da li može muškarac jedan biti mahrem prilikom odlaska na hač za dvije osobe, za ženu i za sestru. Znači imamo čovjeka želi da ide na hač i njegova supruga bi išla i njegova sestra. On je mahrem svojoj ženi zato što je joj muž, a svojoj sestri zato što mu je ona sestra. Da li on kao jedna osoba može biti mahrem za dvije osobe ili za svaku osobu mora biti po jedan mahrem, ne mora. Može jedan čovjek voditi 15-20 žena i svoje rodbine kojima je on mahrem. Svoje sestre, majku, znači suprugu i tako dalje. Bez obzira koliki broj, bitno je da svaka žena ima jednog muškarca, znači a jedan muškarac može biti Može biti mahrem svim tim ženama, tako da a, nema smjetnje. Znači Odgovora je ako na put idu dvije ili tri žene, imaju samo jednog mahrema, ali on svima njima mahrem, svakoj pona osobi je mahrem, da li ona svaka treba od njih pona osobi da ima po jednog mahrema? Ne. Jedan mahrem može biti mahrem za više osoba ako je svakoj od, njoj, od njih mahrem. Prvi put imam imovinu, šteđevnu koja je dostigla vrijednost saba. pa me zanima sljedeći, sljedeći godin, da li dajem zekijat na uh, utvrđeni iznos nisaba ili na iznos koji budem imao u tom momentu. <tuh> uh, određen broj ljudi, kada daje zekijat, daje samo na, pro, na, na nisab. Primjer, rad čovjek ima 100.000, ali kaže nisab je 10.000, dajem im samo na 10.000. Ne, nisab je granica kada mi ulazimo u polje zekijata. Ušli smo u polje zekijata i do kraja godine, ako nikako novac nije padao ispod zekijata, mi gledamo koliko imamo novca i dajemo na novac kojeg imamo trenutno. Može se da imamo milion, može se 10 deset miliona, mi dajemo samo na nisab. Ne, nisab je samo granica da uđemo u obavezu, a onda se gleda na kraju godine koliko imamo novca i sav novac koji pregodinju na njega dajemo zekijat. 30. pitanje da li je dozvoljeno bušiti uši djevojčicama odnosno da li je inače dozvoljeno da žene nose naušnice nema smetnji nema smetnji e, inače e, ljudsko tijelo ima svoju svetost i bilo kakvo rezanje ili da kažemo bušenje tijela u osnovi je zabranjeno, ali to su uh, određeni da ih nazovemo izuzeci i potrebe. To su dijelovi tijela uh, gdje čovjeka mnogo ne boli, žene imaju potrebu da se uljepšaju svojim muževima, a sahabike za vrijeme Božih poslanika su nosile naušnice. Kada je Božji poslanik prikupljao Sergiju, bacale su svoje uh, prstenove, Bacale su svoje ušnjake, davali su naušnice, znači davali su kao e, svoj prilog za Sergiju i, pomoći pomoć islama i tako da nima smjetnji da žena znači još pogotovo kad su malehna djeca, da im se probiju znači, uši i da nosi ušnjake. Nima u tome, inša Allah, ništa sporno. Pročital sam da ste napisali kako je najbolje sam sebi učiti rukju. Da li mi možete reći u tom slučaju šta treba sebi učiti, koliko često i tako dalje? U svakom slučaju, da, osnova islama, islama jeste da čovjek sam sebi uči rukiju. Ako pogledate u život božih poslanika ili ashabe, nećete vidjeti da kaže e ovaj čovjek uči rukije i njemu se ide. Svako sebi uči rukiju. Ali ako ima potreba, vidimo da ne možemo sami sebi pomoći da nam neko prouči rukju. Tako da, znači, osnova je da sami sebi učimo rukju. Postoje li određeni ajeti posebni? Ne, nešto posebno. Čovjek može učiti sebi kule uzebra nas, kul valla, fatihu, ajetul kursi. Sve je to dozvoljeno i sve su to posebno određene dobre i sure i ajeti. Ajetul kursi, fatiha, felek, nas, kulhu huvalla. Uh, preporučujem uh, u ovom uh, momentu knjigu uh, doktora Safeta Kuzovića Poslanička medicina gdje on na kraju knjige spomenuo i odabrao određene ajete koje je lijepo učiti prilikom učenja rukije, da li sebi, da li drugima, tako da to je ajde kažemo jedna dodatna korist, znači da imamo odabrane određene ajete za koje su uh, određeni učači ruke kazali da su dodatno korisni prilikom učenja Ruki. Posljednje 32. pitanje. Kada muškarac i žena postaju punoljetni u islamu? <clears throat> veoma bitno pitanje na koje se nadovezuje mnogo, mnogo drugih pitanja. Onog momenta kada čovjek ili žena postanu punoljetni, postaje namaz obavezan, žen postaje hijab, post, harami i tako dalje. Tako da je veoma bitno da svaki musliman, roditelj, dijete da znaju kako, kako i na koji način osoba postaje punoljetna, kad su u pitanju prva stvar znači polucija, da čovjek u snu doživi poluciju, to je pokazatelj da je punoljetan. Druga stvar, napunjavanjem 15 godina. U pogledu ovoga postoji razilaženje, ali jedno od najjačih mišljenja jeste da osoba koja napuni 15 godina da je punoljetna, pojava grubih dlaka oko stidnih dijelova tijela. Znači svaki insan, na svim dijelovima tijela skoro ima blage dlakice. Ali pojava grubih dlaka koje dodatno izrastaju, koje su jače, nisu to klasične male dlačice, već su znači, dlake vidno razlikuju od ostalih dijelova tijela. Pojave tri dlaka je pokazatelj da je insan već u fazi punoljetstva. Kod žena uz ove tri stvari se dodaje i hajz. Znači žena prvi put kada dobije mjesečnicu hajz, ona je od tog momenta Punoljetna. I veoma je bitno da znamo ovi e, načine i metode kako se određuje punoljetstvo jer smo rekli od punoljetstva počinje obaveza namaza, zekijata, posta, zekijat, čak ako čovjek ima i metak znači mora ga davati i prije punoljetstva ali znači hijab, post, hađ i mnogi mnogi drugi propise vezuju znači za punoljetstvo tako da rekli smo e, polucija u snu. 15 godina punih pojava uh, posebnih i znači jakih, grubih dlaka oko stignih dijelova tijela i kada je u pitanju žena pojava mjesečnice. Znači sve su to pokazatelji punoljetstva i ne moraju se ispuniti svi ovi znači uvjeti dovoljno da se jedan prepozna žena dobije mjesečnicu samo u 13. godini ona je postala šedjetski punoljetna, obaveza je da klanja namaz, da nosi hijab i tako dalje. Uzviš Allah s.w.t. molimo da nam podari korisno znanje, da nas na putu istini i na kraju subhaneke. Allahumma da bi hamdike, la ilah in wa etubu ilaik.